Povijest četvrtkom. Godina je 800. U Rimu je na Božić papa Lav III. Na glavu Karla, sina Pipinova, položio krunu cara Rimljana. Nakon više od 3 stoljeća zapad Europa imao je svog cara. Na istoku Europe već 470 godina postoji istočno-rimsko carstvo Bizant. Stvorio ga je 330. godine car Konstantin u gradu koji je nazvao Novi Rim, ali će u povijest ući pod imenom Konstantinopol, Carigrad. Za Bizant krunjenje Karla za cara bilo je uzurpacija. Moglo je postojati samo jedno carstvo, ono u Konstantinopolu, Novom Rimu. I novookrunjeni car je slično gledao na situaciju. Carstvo Rimljana nastalo je u Rimu. Konstantinopol je samo privremeno sjedište carstva, dok se zapad ne oporavi od barbarskih provala. Uostalom, u Konstantinopolu i nije bilo pravog cara od kolovoza 797. kada su urotnici svrgnuli Konstantina VI. I oslijepili ga. Karlo Veliki nastoje tu situaciju riješiti tako što je bizantskoj carici Ireni preko svojih posrednika, koji su 802. godine došli u Konstantinopol, ponudio brak. Tako bi se ženidbenom vezom ponovno sjedinili istok i zapad. Ali Irena, koja je na vlast došla nakon svrgavanja Konstantina VI, ona je bila njegova majka, i sama je svrgnuta s vlasti u listopadu 802. Novom caru, Nikiforu ili Nikeforu I, nije bilo ni na kraj pameti da se izmiri sa zapadom. I dok su dva carstva odmjeravala snage, na Balkanu nastala je država čiju će silu prvo osjetiti Bizant, a kasnije i zapad. Silu te nove države osjetit će i vladar koji se prvi nazvao knezom ili vojvodom Hrvata. Bizantsko carstvo prvi se puta žestoko sukobilo s Bugarima sredinom 7. stoljeća. I prije Bizant imao kontakt s njima, 480. platili su bugarskim ratnicima da se bore protiv Ostrogota. Ti ratnici, privučeni bogatstvom Bizanta, počeli su napadati i pljačkati preko Dunava, granice carstva na Balkanu. U drugoj polovici 6. stoljeća Avari su napali Bugare i nanijeli im težak poraz. Pod vladarom Kubratom, Bugari su stvorili u prvoj polovini 7. stoljeća moćnu državu, čija je južna granica bila rijeka Kuban. Tu je državu Bizant nazivao Velika Bugarska. Kubrat je umro oko 642. godine i njegova se država raspala. Njegov treće rođeni sin, Asparuh, dobio je područje južne Besarabije. To je područje između Dnjestra, Pruta, ušća Dunava i Crnomorske obale. Pod Asparuhom Bugari su ušli u rat s Bizantom. Georgije Ostrogorski u knjizi Povijest Bizanta 324-1453. piše: Konstantin IV. Je uvidio opasnost što ju je za Bizantsku državu značilo pojavljivanje toga ratničkog naroda na sjevernoj granici carstva. Nakon sklapanja mira s Arapima, odmah je počeo s pripremama za ekspediciju protiv Bugara i već je 680. izbio rat. Jedan je veći dio flote pod carevim osobnim vodstvom preplovio Crno more i pristao sjeverno od ušća Dunava, a istodobno su Dunav prešle i bizantske konjičke trupe, koje su pristigle iz Male Azije preko Trakije. No, močvarno je područje Bizantincima znatno otežavalo vođenje rata. Bugarima je pak pružilo mogućnost da izbjegnu svaki ozbiljniji susret s nadmoćnim neprijateljem. Bizantska se vojska iscrpila bez uspjeha i naposljetku se, nakon što se i sam car razbolio i morao napustiti svoje trupe, počela povlačiti. Pri prelasku Dunava Bugari su je napali i nanijeli joj teške gubitke. Zatim su, slijedeći neprijatelja u bijegu, prešli Dunav i prodrli na područje Varne. Tako je ekspedicija Konstantina IV. Sama dovela do nesreće koju je htjela spriječiti, te neprijatelju samo olakšala presudan korak. Pod Asparuhom Bugari su prešli granicu carstva na Dunavu. U godini kada je Karlo Veliki poslao izaslanstvo u Konstantinopol kako bi ispitao mogućnost ženidbe s Irenom, Bugari su dobili vladara koji će bugarsku vojsku dovesti do zidina Konstantinopola. Za vladanja cara Konstantina V. Kopronima ili Smrdljivca, on je vladao od 741. do 775. Bizant je protiv Bugara poveo 9 pohoda. Bugarska država postala je tada glavni suparnik Bizanta. Konstantin V. uspio je nanijeti Bugarima niz poraza, pobjeda u bici kod Anihijala,
30. lipnja 763. koja je trajala od zore do sutona, bila je tako velika da ju je car proslavio triumfalnim ulaskom u Konstantinopol i svečanim igrama na hipodromu. Ali Konstantin V. nije uspio suzbiti bugarsku prijetnju. On je umro za vrijeme svog zadnjeg pohoda protiv Bugara. Njegovi nasljednici morali su se nositi s još opasnijim bugarskim vladarem, kojeg ovako opisuje John Julius Norwich u trećem tomu svoje povijesti Bizanta, nazvanom Vrhunac. Njegovo ime je Krum. O njegovom podrijetlu ne znamo ništa. Sve što se može pouzdano reći je to da je u prvim godinama 9. stoljeća potpuno uništio Avare, koji tada nestaju iz povijesti da se nikada više ne vrate, i da je 807. nekako ujedinio Bugare iz Dunavskog bazena s onima koji su živjeli preko Karpata u Panoniji i Transilvaniji i povezao ih da stvore vojnu silu koja do tada nije zabilježena u povijesti Bugara. Iste godine car, koristeći skupo plaćeni mir na istočnim granicama, odlučio voditi pohod protiv Bugara, ali nije otišao dalje od Hadrianopola, kada je otkrio urotu među svojim časnicima i naglo napustio pohod. Sada je na Krumu bio red da preuzme inicijativu. Krajem jeseni 808. on je iznenadio veliku bizantsku vojsku utaborenu pokraj ušća rijeke Strimon i potpuno je uništio. U proljeće 809. on je na prijevar ušao u Serdiku, današnju Sofiju, razorio tvrđavu i pobio njezinu posadu od 6000 ljudi. Vijesti o porazu stigle su u Konstantinopolu u četvrtak prije Uskrsa. Nikefor je odmah odgovorio pokretanjem vojske na bugarsku prijestolnicu Plisku. Bizantska vojska zatekla ju je nebranjenu, napala ju na uskršnju nedjelju, opljačkala i spalila. U svibnju 811. car je opremio još jednu veliku vojsku i njoj na čelu, praćen sinom Staurikijem, krenuo je konačno poraziti Kruma. Isprva je sve išlo dobro. Pliska je ponovno zauzeta i spaljena. Ako je vjerovati bizantskom kroničaru Teofonu, Nikefor je naložio da se ne poštede ni žene ni djeca. Krum je zatražio mir, Nikefor je to odbio. Uskoro će to zažaliti. 24. srpnja bizantska vojska predvođena carem ušla je u prijevoj Verbica. Bugarska vojska pod okriljem noći blokirala je drvenim palisadama ulaz i izlaz iz tog prijevoja. Bugarska vojska napala je 26. srpnja. John Julius Norwich piše. Pokolj koji je uslijedio potrajao je cijelu noć i većinu sljedećeg dana. Većina je vojske bila sasječena na komade. Mnogi su spaljeni kada su Bugari zapalili palisade, dok su ostali zatrpani odronima koje su pokrenuli Bugari. Nekolicina je uspjela pobjeći, uglavnom konjica, ali i oni su žestoko progonjeni od Bugara, u panici ujahali u rijeku u kojoj se većina podavila. Među šačicom preživjelih bio je carev šurijak Mihajlo Rangabe. Carev sin, Staurikije, bio je manje sretan. Paraliziran ranom u vrat koja mu je prerezala kralježnicu, odnesen je u Konstantinopol, gdje će umrijeti 6 mjeseci kasnije u agoniji. Što se Nikefora tiče, njegovo je tijelo nađeno gdje je palo i triumfalno je odneseno u bugarski tabor. Tamo mu je odsječena glava, nabijena na kolac i nekoliko dana izložena poruzi. Čak i tada poniženje nije bilo potpuno. Krum je dao da se lubanja obloži srebrom i do kraja života koristio ju je kao čašu za piće. Bizant je dobio novog cara, onog Mihajla I. Rangabea, koji je uspio izvući živu glavu iz katastrofe u Verbici. Mihajlo je poveo vojsku protiv Kruma, nakon što je bugarska vojska počela pustošiti po Crnomorskoj obali. Bugarska i bizantska vojska sukobile su se nedaleko od Hadrianopola. Bitka je završila porazom Bizanta. Ključnu ulogu u tom porazu imao je strateg anadolske teme, Leon ili Lavar Menac, koji se povukao iz bitke. Poraz je Mihajla koštao prijestolja, naslijedio ga je Lavar Menac. Za to je vrijeme Krum svoju vojsku doveo pod zidine Konstantinopola. One su bile prejake da bi ih bugarska vojska savladala, ali Krum je imao zahtjeve za carstvo. Tražio je da se njegovo koplje stavi na zlatna vrata. Bio bi to simbol njegove pobjede nad Bizantom. Car je to odbio. Onda je Krum dao nalog da bugarska vojska počinje s pljačkom izvan zidina grada. Nakon toga imao je novi zahtjev. On će se povući u zamjenu za veliku količinu zlata, kovčeg pun raskošne odjeće i nekoliko najljepših djeva koje carstvo može dati. Car Lavar Menac predložio je sastanak izvan zidina grada.
Kako je to prošlo, opisuje John Julius Norwich. Kahn je prihvatio prijedlog i sljedećeg jutra dojahao sa svojim rizničarom, šurjakom, Grkom po imenu Konstantin Pacikos i njegovim sinom do mjesta za susret. Tu su mu se pridružili car i bizantski dvorski službenik po imenu Hexabulios. Nakon uobičajenih uljudnosti počeo je razgovor. Konstantin je bio prevoditelj. Činilo se da se sve odvija glatko, kad je Hexabulios iznenada pokrio lice rukama. Krum, možda gledajući na tu gestu kao na uvredu ili vjerojatnije kao na znak za unaprijed dogovoreni napad, skočio je na konja. U tom trenutku troje naoružanih ljudi iskočilo je iz obližnjeg skrovišta. Rizničar je odmah ubijen. Pacikos i njegov sin zarobljeni su, dok je Krum jahao na sigurno, lakše ranjen strijelom koju su ispalili napadači. Toga nije ozbiljnije ozlijedilo, samo je pojačalo njegov bijes na tako besramnu izdaju povjerenja i odlučnost da se osveti. Krum se osvetio pustošenjem okolice Konstantinopola. Naumio i povesti vojsku u drugu opsadu tog grada, ovoga puta s opsadnim spravama i katapultima. Carstvu se osmijehnula sreća. 13. travnja 814. godine Krumu je, dok se njegova vojska spremala na marš prema Konstantinopolu, iz nosa, učiju i usta potekla krv. Doživio je neki udar i umro. To nije značilo da je bugarska prijetnja prošla. Florin Kurta u knjizi Jugoistočna Europa u srednjem vijeku piše da je u 9. stoljeću Bugarska bila velika europska sila. Nazivaju drugim balkanskim carstvom. Dvije godine nakon Krumove smrti Kan Bugara postaje Omurtag. On bugarsku vojsku vodi na zapad, u Donju Panoniju i na Donjem Dunavu i u Savsko-Dravskom porječju uspostavlja granicu između Bugara i Franaka. Godine 852. Kan Boris poslaće bugarsku vojsku dalje na zapad. U jednom njezinom prodoru 852. godine ovako piše bizantski car Konstantin VII. Porfirogenet u svom dijelu o upravljanju carstvom. Arhont Hrvatske od početka, to jest od vlade cara Heraklija, podanički je podložan caru Romeja i nikad nije bio podložan arhontu Bugarske. Ali ni Bugarin ne povede rat protiv Hrvata, izuzevši Mihajla Borisa, arhonta Bugarske, koji pođe i zarati na njih i ne mogavši ništa učiniti, zaključi s njima mir, obdarivši Hrvate i primivši od Hrvata darove. Međutim, ni ovi Hrvati nisu nikada Bugarima plaćali danak, osim što su često davali jedni drugima poklone zbog prijateljstva. Ovaj arhont Dalmacije kojeg spominje Konstantin VII. Koji je zaustavio bugarsku vojsku je Trpimir. Taj vladar čija je vojska zaustavila prodor Bugarske, prvi je vladar koji se nazvao knezom ili vojvodom Hrvata. Po njegovom imenu svi hrvatski vladari nazvani su Trpimirovićima. U sljedećih nekoliko povijesti četvrtkom govorit ćemo o Trpimirovićima. Priču počinjemo s Trpimirom. Naš je sugovornik profesor dr. Neven Budak. Trpimir je prvi vladar koji se naziva Dux Croatorum, odnosno, sad ovisno o tome kako to želimo prevesti, knez ili vojvoda ili ostavimo jednostavno Dux Hrvata. Vladari prije toga na ovom području, poput Mislava recimo, nisu imali tu etničku oznaku svoje vlasti, tako da na neki način možemo reći da prava hrvatska povijest zapravo počinje upravo sa Trpimirom ili povijest Hrvata. Hrvatska povijest počinje i davno prije nego se Hrvati spominju. Ono što je još važno, o njemu imamo razmjerno dosta podataka. To znači da recimo imamo 5-6 izvora koji ga spominju, što je možda malo u odnosu na suvremenu povijest, ali je jako puno kada govorimo o ranom srednjem vijeku. Dakle, već i to govori o njegovoj važnosti. On je vladar koji je očito osamostalio Hrvatsku od franačke vlasti, možda ne u formalnom smislu, formalno i dalje priznavao franačke vladare kao svoje suverene, ali očito je zapravo djelovao samostalno. Od njega na neki način možemo pratiti
njegove nasljednike, barem do kraja 9. stoljeća, i zbog toga se vladari ranog srednjeg vijeka od njega nadalje nazivaju Trpimirovićima, što nije baš sasvim ispravno jer mi nemamo nikakve dokaze o tome da su vladari 10. stoljeća potomci Trpimira ili pripadnici iste dinastije. Znamo za njegove sinove, za Zdeslava i za Mutimira koji su zasjeli na očevo prijestolje u 9. stoljeću, ali eto, nekako su historiografiji još od 19. stoljeća uvriježilo nazivati vladare, barem one do sredine 10. stoljeća, Trpimirovićima. Godine 1891. za vrijeme obnavljanja međe u Rižinicama uz cestu Solin-Klis nađen je ulomak kamene ploče s natpisom na latinskom jeziku. O pronalasku je obaviješten arheolog Frane Bulić. Na natpisu je pisalo Produce Trepimero, u prijevodu za kneza ili vojvodu Trpimira. Kamena ploča s tim natpisom bila je dio oltarne pregrade. Frane Bulić počeo otkupljivati zemljište na kojemu je nađena ta ploča i počeo je iskopavanje. U iskopavanjima je utvrdio da se u Rižinicama nalazio benediktinski samostan koji je dao podignuti Trpimir. Značaj tog samostana ovako opisuje Neven Budak u knjizi Povijest Hrvata od 550. do 1100. S Trpimirom, ako već ne Smislavom, na prijestolje je zasjela dinastija koja se smatrala Hrvatima. Osim imena, ova skupina nije imala neka druga, nama danas poznata obilježja kojima bi se razlikovala od svojih prethodnika. Možda je zato Trpimir odlučio u Rižinicama podignuti samostan u kojemu bi se održavala njegova memorija, kako bi se jasno distancirao od Bornine dinastije. Natpis na oltarnoj pregradi nije jedini na kojemu se pojavljuje Trpimirovo ime. Posebno je važan spomen njegovog imena u darovnici ninskom biskupu. Zato ja, Trpimir, potpomognut milošću Božjom, knez Hrvata, iako sam grešnik, budući da ne znam kad bude došao posljednji dan i čas za koji čovjek ne zna, veoma zabrinut za spas svoje duše, posavjetovao sam se sa svim županima i sagradio sam samostan i onamo doveo zbor redovnika. Potaknuti njihovim usrdnim molbama i želeći da nas njihova česta molitva oslobodi od grijeha, stao sam razmišljati da za crkvu tog samostana nabavim neke potrepštine. A kako nije bilo dovoljno srebra da se završi izrada posuđa, prepustio nam je Petar, nadbiskup Salonitanske crkve i dragi kum, 11 srebrnih libra. Trpimir je ninskom biskupu darovao crkvicu Svetog Jurija u Putalju. U toj darovnici piše da je Trpimir knez Hrvata. Pitanje je tko su Hrvati kojima vlada Trpimir. Pitanje je jednostavno, ali odgovor nimalo. Dakle, mi zapravo ne znamo tko su ti Hrvati, ne znamo odakle su došli, ne znamo koliko ih je bilo. Ono što možemo pretpostaviti da su Hrvati bili neka ratnička skupina unutar stanovništva koje je naseljavalo nekadašnju antičku Dalmaciju. Dakle, kad govorimo o antičkoj Dalmaciji, govorimo o području od Jadrana pa do južno od Save. Dakle, puno većem području nego što danas podrazumijevamo pod pojmom Dalmacija. Stanovništvo se sastojalo od doseljenih Slavena i od starosjedilačkog stanovništva. Ne možemo čak govoriti niti o omjerima kojih je bilo više, a kojih je bilo manje. Znamo da su sasvim sigurno postojale neke etničke skupine na tom području koje su imale svoja vlastita imena. Recimo Borna, knez Borna se spominje kao knez Guduskana. Sad nećemo ulaziti u to ko su ti Guduskani, ali očito je riječ o nekoj skupini koja je nosila takvo svoje vlastito ime i time se razlikovala od drugih stanovnika. Dakle, Hrvati kojima je pripadao Trpimir su vjerojatno bili jedna takva skupina koja se uspjela nametnuti, dakle, uspjela je stvoriti svoju vlast na području antičke Dalmacije. Nakon što je došlo do sloma Furlanske mark grofovi, čime je franačka vlast bila oslabljena. To ne znači, dakle, kao što sam već rekao, da je Trpimir se suprotstavio Francima. On je vjerojatno i dalje koristio njihovu zaštitu, pogotovo u odnosu prema Bizantu koji ga je ugrožavao, a možda i Bugarima, ali je ipak nastupao kao samostalni vladar. S vremenom se to
hrvatsko ime proširilo zapravo na čitavu državu i na čitav vodeći elitni sloj, tako da su onda stanovnici te antičke Dalmacije u najvećem dijelu postali Hrvati. Neki dijelovi antičke Dalmacije nisu bili obuhvaćeni tom Trpimirovom kneževinom, pa su onda tamo bili neki drugi. Godine 846. Gočalk, saski teolog i pjesnik, došao je na Trpimirov dvor. Gočalk je bio plemenita roda. Njegov otac bio je grof, koji ga je kao oblata dijete kojemu su roditelji namijenili redovnički život, dao u samostan u Fuldi. Gočalk je rođen oko 803. godine. Kada je postao punoljetan, žalio se crkvenim vlastima da je nasilno odveden u samostan. I 829. crkveni sabor u Mainzu odriješio ga je obveze da služi u samostanu. Onda je Gočalk zatražio da mu se vrate imanja koje je njegov otac dao samostanu u Fuldi kada je i njega dao u taj samostan. To biskup Mainza nije mogao prihvatiti. Gočalk je morao otići iz samostana samo ako se odrekne potraživanja imovine. Biskup se obratio caru Ludvigu I. Pobožnom, koji je presudio da Gočalk može otići iz Fulde samo u samostan Orbe u Soasonskoj biskupiji. Kada je Gočalk konačno uspio otići iz samostana, počeo je putovati po Europi i 846. došao je na Trpimirov dvor. Tamo se zadržao oko 2 godine, onda krenuo na istok prema Bugarskoj, gdje je na vlasti bio Kan Presijan. Iz Bugarske Gočalk se preko Panonije i Norika vratio u Mainz, gdje ga je dočekala optužba za herezu. Iz činjenice da je Gočalk mirno i bez problema došao iz Bugarske u Franačku, Florin Kurta izvodi zaključak da su tada Bugarska i Franačko carstvo bili u miru. Približavanje bugarskog kana Francima izazvalo je uzbunu u Bizantu. Georgije Ostrogorski piše. Nakon pokrštavanja Moravske, ni Bugarska nije mogla duže izbjegavati nužnost da prihvaćanjem kršćanstva pruži čvršću osnovu svojemu državnom i kulturnom opstanku. No, kao što se Moravska obratila Bizantu, tako je bugarski knez Boris poslao jedno poslanstvo Francima. Bizant je brzo intervenirao jer nije mogao dopustiti da se susjedna država duhovno priključi Franačkom carstvu i na taj način Rimu. Pobjeda koja je nedavno izborena protiv Arapa, koja je učvrstila položaj carstva i povećala mu ugled, pojačala je odlučnost bizantske vlade i učinkovitost njezina postupka. Pojava bizantske armije na bugarskoj granici, koju je pratila impozantna demonstracija carske flote uz bugarsku obalu, potaknula je Borisa da udovolji bizantskim zahtjevima. Godine 864. on je od Bizanta primio kršćanstvo i pritom dobio ime Mihajlo, ime bizantskog cara koji mu je bio krsni kum. Grčki kler smjesto pristupio pokrštavanju bugarskog naroda i organizaciji bugarske crkve. Papa Nikola nije htio prepustiti Bugarsku bizantskom caru i carigradskom patrijarhu, a Boris, koji je sada postao i Mihajlo, htio od Bizanta nešto što mu Bizant nije htio dati. Georgije Ostrogorski piše. Namjera Bizantskog carstva bila je da Bugarsku crkvu pod vodstvom grčkog biskupa priključi carigradskom patrijarhatu. No, Boris Mihajlo je težio potpunoj samostalnosti za svoju mladu crkvu pod vodstvom vlastitoga patrijarha i budući da su njegovi zahtjevi ostali neispunjeni, okrenuo se od Bizanta Rimu. Papi Nikoli ništa nije moglo odgovarati više od mogućnosti da Bugarsku odvoji od Bizantske crkve i stavi je pod rimsku jurisdikciju. Poslao je u Bugarsku svoje legate, koji su s velikom energijom prionuli na posao, tako da se činilo kako Bugarska dospijeva posve pod rimski utjecaj. Iz te borbe najviše je izvukao Boris Mihajlo. Kako mu papa nije htio dati ono što je on želio, vratio se Bizantu. Za to je Bizant platio cijenu. Carigradski patrijarh pristao je posvetiti jednog nadbiskupa Bugarske i više biskupa. Formalno je Bugarska crkva priznavala suverenost carigradskog patrijarha, ali je dobila autonomiju. Usred te borbe našao se Trpimir sa svojom državom. Od Konstantina VII. Porfirogeneta znamo da se sukobio s vojskom kana Borisa Mihajla. Od Gočalka znamo da se sukobio s odredom Grka, to jest s bizantskom vojskom. Ono što ne znamo, kako je Trpimir mogao financirati svoju državu i pohode? Znamo da mu je trebalo plemenitog metala. O tome je jako teško donositi zaključke,
Postoji samo jedan podatak iz Trpimirove darovnice koji nešto govori o tome. Naime, darovnica spominje kako je Trpimir podigao crkvu i osnovao samostan u Rižinicama. I to je također prvi podatak o tome da neki hrvatski vladar utemeljuje jedan samostan. Taj samostan u Rižinicama je ispod Klisa, dakle u neposrednoj blizini Solina ili nekadašnje Salone. Iz toga pak zaključujemo da je možda središte, izvorište njegove vlasti bilo negdje na tom području, negdje možda između Knina i Klisa. Za razliku od recimo Borne, za koga pretpostavljamo da je njegovo sjedište bilo zapadno, odnosno zapadnije, ali u blizini Zadra. U toj darovnici, dakle, Trpimir zahvaljuje svom kumu, splitskom nadbiskupu, što mu je posudio nekoliko libara, dakle nekoliko kilograma srebra za izradu crkvenog posuđa za taj samostan. Iz toga bi pak slijedio zaključak da Trpimir sam nije raspolagao takvom količinom srebra, jer je morao dobiti od nadbiskupa. I sad je zanimljivo da je svojedobno Nada Klajić, naša istaknuta povjesničarka, iz toga izvlačila još jedan argument u prilog tezi da je ta darovnica zapravo falsifikat, jer da je nemoguće da bi Trpimir bio tako siromašan da ne bi mogao naći nekoliko kilograma srebra za izradu tog posuđa. Međutim, ako pogledamo okolnosti tadašnje, ne samo u Hrvatskoj, nego uopće u Europi, doista postoji manjak plemenitih metala, zlata i srebra. I jedina mjesta gdje su ti metali koncentrirani u većim količinama su crkvene riznice. Tako da možemo reći da možda ovaj podatak baš govori u prilog autentičnosti darovnice, govori o tome da je splitski nadbiskup eto raspolagao srebrom, a Trpimir nije, pa je od njega morao to posuditi. To međutim ne govori o tome da je Trpimir bio neki siromah, nego jednostavno eto nije imao tog srebra koje nije bilo u opticaju, ali on je naravno raspolagao velikim zemljišnim posjedom. Najvjerojatnije je to posjed koji je naslijedio od nekadašnjeg bizantskog carskog fiska. Dakle, nakon što su Karolinzi osvojili Dalmaciju, preoteli u Bizantu, tamo su se sigurno nalazili posjedi koji su pripadali bizantskoj državi, odnosno caru, i sad su ti posjedi prešli u franačku vlast, a onda posredstvom Franaka u ruke onoga koji je upravljao tom provincijom, a to je tada bio Trpimir. Kada je 842. godine umro bizantski car Teofil, njegov sin Mihajlo imao je samo 3 godine. Regentica je tada postala njegova majka Teodora. Ona se pak okružila nizom sposobnih ljudi, poput svoje braće Barde i Petrone, magistra Sergija Nikecijata te logoteta Droma Teokista. Logotet je titula visokog državnog činovnika. Logotet Droma nadzirao je pošte, carske skoroteče i slanje izaslanstava. Regentica i ti ljudi počeli su obnovu carstva. Prvo je okončan ikonoklazam, zabrana likovnog prikazivanja trojstva Krista i Bogorodice, anđela i svetaca, te zabrana štovanja ikona. Nakon toga krenulo je jačanje položaja carstva. Car Mihajlo III, kojeg su zvali i Pijanica, uspio je maknuti majku s prijestolja i preuzeti vlast, ali se i dalje oslanjao na dio njezinih ljudi, prije svega Bardu. Godine 853. 3 godine prije prevrata u kojemu je Mihajlo uzeo punu vlast, bizantska mornarica udarila je na Egipat. Prije toga je vratila Kretu. U Egiptu napali su važnu utvrdu Damijeta na ušću Nila i spalili ju. 10 godina nakon tog prepada, Bizant je u Paflagoniji uspio poraziti arapsku vojsku koju je vodio emir Omar. Kako to piše Georgije Ostrogorski, nakon više od stoljeća dugog obrambenog rata protiv Arapa, Bizant je ovom pobjedom vratio inicijativu u Aziji. Negdje u to vrijeme, kako to piše Benediktinac Gočalk, Bizant je pokušao vratiti inicijativu i u Dalmaciji. Kada je naime Trpimir, knez Slavena, polazio s vojskom protiv naroda Grka i njihova namjesnika, a naš dvorac bijaše na samoj granici budućeg rata, ja sam njemu rekao neka ide i bude pri ruci svakoj potrebi knezu i njegovoj vojsci, a to mu je i dužnost. Ali ga ipak zakleh strašnom zakletvom, gospodinom Bogom, da ne uzima oružja niti da jezdi zajedno s vojskom, nego jašući za njima neka pomljivo pazi kakve će biti kretnje onoga našeg konja.
Po nedavnim naime događajima, posve sigurno sam znao da će pobjeda dopasti onu stranu vojske koje konji budu veselo stupali i svojim pobjedničkim kretnjama izazivali radost. A tako se doskora i dogodilo, kako su izazivale i pretkazale kretnje konja koji je veselo podigravao. Iz izvora i zapisa Konstantina Porfirogeneta i Gočalka vidi se da je Trpimir vodio dva rata, onaj protiv naroda Grka i protiv bugarskog kana. Pitanje je odakle mu ta vojska. Pitanje je li on plaća tu vojsku ili jednostavno se ta vojska sastoji od ratnika, Hrvata, kojima je posao biti ratnik, od toga žive, dakle žive od plijena iz sukoba, ali žive naravno i od zemlje kojom raspolažu. Mi ne znamo je li Trpimir dijelio zemlju nekakvim svojim ratnicima ili dostojanstvenicima, ali možemo pretpostaviti da je to moralo biti tako, dakle oko njega su okupljeni neki župani koji sasvim sigurno mu služe zato jer su i dobili neku zemlju na upravljanje, kao što je to slučaj i na zapadu, u krajnjoj liniji i na istoku. Dakle, materijalna osnovica vojske u srednjem vijeku u načelu je zemlja, a ne novac. Kad je riječ o tim običnim ljudima, problem je u tome da obični ljudi nisu predmet pisanih izvora. Pisani izvori se bave elitom, i onda se bave upravo ovim robovima, servima, zato jer su oni imovina. Dakle, netko ih poklanja, kupuje i o tome vodi neke bilješke. Pa se tako ti servi spominju i u Trpimirovoj darovnici. Dakle, od samog početka, recimo tako, povijesti Hrvata, imamo i serve. Dakle, s jedne strane imamo vladara i njegovu najužu elitu, s druge strane imamo ove najniže, ali o ogromnoj većini stanovnika koji su činili ono, između toga najvišeg i najnižeg sloja, ne znamo zapravo ništa. Koliki dio stanovnika su činili servi, to također ne možemo znati. To je teško procijeniti u onim zemljama gdje ima više podataka o tome. Mi možemo pretpostaviti da je najveći dio stanovništva bilo slobodno seljaštvo. Dakle, seljaci koji su živjeli u svojim seoskim općinama, koji su bili slobodni ljudi, raspolagali su svojom zemljom. Servi su bili, dakle, doista pravi robovi koji su obrađivali veće zemljišne posjede. Dakle, ako je crkva imala nekakav veliki posjed ili ako je bilo ko od ovih svjetovnih velikaša imao neki veliki posjed, njega ne bi obrađivali ti slobodni seljaci jer su oni obrađivali svoju zemlju. Dakle, jedini način zapravo je bio da se pribave ti servi i da onda oni obrađuju zemlju. Pošto ne znamo koliko je bilo tih velikih posjeda u odnosu na slobodnu seljačku zemlju, onda nam je teško i procijeniti je li bilo puno serva ili je bilo malo serva. Ali nekako, pošto se recimo u samoj darovnici servi spominju poimence, dakle navode se njihova imena, to nekako ostavlja dojam da ih vjerojatno nije baš moglo biti stotine, nego da su ih njihovi gospodari poznavali po imenu, dakle da ih nije bilo baš tako jako puno. Hrvatska enciklopedija stavlja Trpimirovu vladavinu približno u godine između 845. i 864. Većinu tog vremena Bizantom je vladao Mihajlo III. Pijanica. Za vrijeme ratova koji su ponovno proširili vlast i moć Bizanta, uzdignuo se seljak iz Makedonije koji je bio možda armenskog podrijetla. Njegovo ime je Bazilije. Bio je jak, zgodan, vješt vojnik i konjanik koji je znao primiriti i najdivljeg konja. Za vrijeme hrvačkog meča Bazilije jednog golemog bugara, do tada nepobjeđenog u hrvanju, bacio preko sobe i tako privukao pozornost cara Mihajla. Godine 867. Bazilije odlučio da mu Mihajlo više nije potreban. John Julius Norwich piše. Bizantski carevi nikada nisu spavali sami, ali te noći službenik koji obično s carem dijelio carsku spavaonicu bio je na misiji i njegovo je mjesto uzeo Bazilijski Janus, jedan od starih Mihajlovih drugova u piću. On je primijetio u kakvom je stanju zasun i tjeskobno je ležao budan kada je čuo korake. Na pragu je stajao Bazilije s 8 prijatelja. Bazilijski Janus je pokušao blokirati ulaz, ali bačen je u stranu.
teško je ranjen probadanjem mačem dok je padao na pod. U međuvremenu, jedan od urotnika, Ivan Kaldos, prišao je spavajućem caru, ali nije imao hrabrosti odmah ga ubiti. Odsjekao je obje njegove ruke, a onda pobjegao iz sobe. Bazilijevog rođaka, Asilajona, zapalo je da zada smrtonosni udarac. Bazilije će postati jedan od najvažnijih bizantskih careva, čiju će moć osjetiti hrvatski vladari. Utemeljit će takozvanu Makedonsku dinastiju, umrijet će u lovu. Kako je Trpimir umro, to ne znamo. Dakle, ne znamo kako je umro, nema podataka da je bio ubijen, pa možemo pretpostaviti da je umro. Nismo sasvim sigurni je li imao dva ili tri sina, kćeri se ne spominju jer to nije bilo važno za nasljeđivanje vlasti u to doba. Dakle, ko zna koliko je imao djece, ali spominje se njegov sin Petar, dakle u čedatskom evanđelistaru, a onda se spominju njegovi sinovi Zdeslav i Mutimir. Moguće je da je jedan od te dvojice, Zdeslav ili Mutimir, nosio i kršćansko ime Petar, kao što je kasnije recimo Petar Krešimir. Dakle, nismo sigurni radi li se o dva ili o tri sina. U svakom slučaju, vjerojatno je Trpimir očekivao da će ga naslijediti njegov sin, međutim to se nije dogodilo. Ne znamo iz kojih razloga. Očito, dakle, ti klanovi unutar te kneževine su se međusobno sukobljavali. Nekome iz nekih razloga nije odgovarala ta Trpimirova politika i došlo je do nekakvog prevrata ili se možda radilo o izboru, dakle mi ne znamo na koji način se zapravo vlast nasljeđivala. Imamo samo jedan podatak, a to je za Borninoga nasljednika Vladislava. Kaže se da ga je narod izabrao, a onda ga je Franački kralj potvrdio. Je li sad narod izabrao Domagoja iz nekog razloga ili ovaj nasilnim putem došao na vlast, to ne znamo, ali znamo da je došlo do sukoba, da je to izazvalo nezadovoljstvo, očito ove Trpimirove strane, da je došlo do urote protiv Domagoja, da je on usprkos papinom apelu da poštedi urotnike ih nije poštedio, a vjerojatno su neki i pobjegli, poput Zdeslava koji se sklonio u Bizant, u Konstantinopol. I nakon Domagojeve smrti, ne znamo jesu li neko vrijeme vladali neki Domagojevi nasljednici, kratko možda, ali onda dolazi Zdeslav uz pomoć Bizanta, bizantske mornarice i opet na kratko uspostavlja svoju vlast, jer je onda prevagnula opet ova druga protivnička strana, koja ipak nije bila vjerojatno u vezi sa Domagojem. Dakle, dolazi Branimir na vlast, ovaj puta nasilno, ubio je Zdeslava ili ga je dao ubiti. Ne znamo kakvog je podrijetla Branimir, otkud je došao, ali on se također naziva Dux Croatorum, dakle, očito iz te iste šire skupine koje je pripadao i Trpimir. Gusare Hrvatska enciklopedija definira kao pomorske ratnike koji su napadali, plijenili i uništavali inozemno brodovlje i drugu neprijateljsku imovinu na moru radi represalija ili ovlaštenog sprječavanja pomorske trgovine i prometa. Pirate pak Hrvatska enciklopedija definira kao morske razbojnike koji su neovlašteno provodili oružane zahvate i akcije prisile na moru kao protupravna djela. Ponekad je između gusara i pirata bilo teško vidjeti razliku. Riječ gusar može značiti i razbojnik. Gusa je razbojništvo ili četovanje. I pirati i gusari stari su kao i pomorstvo. Kod pirata i gusara postoji još jedan problem. Njihova razlika od trgovaca u srednjem i starom vijeku nije bila baš jasna. Chris Wickham u knjizi Nasljeđe Rima, povijest Europe od 400. do 1000. to pokazuje na primjeru Vikinga. Od 30. godina 9. stoljeća danski piratski brodovi, Vikinger jednostavno znači pirat, slijedili su trgovačke putove od Ribe i Hadebija do Dorsteda, Londona i Yorka i počeli su s prepadima na Franačku i Englesku. Krivo je gledati na trgovce i pirate kao na nešto različito. Svaki pljačkaš postaje trgovac. Ako je luka predobro branjena i mnogi trgovci svi nužno naoružani kako bi se obranili od pirata, spremno će opljačkati luku ili obalno naselje, ako se ono učini slabim, i prodati plijen negdje drugdje.
Jadran je bio mjesto na kojemu se naveliko gusarilo. Sredinom 9. stoljeća to su radili i oni koji su došli izvana. Njihove prepade ovako opisuje mletački kroničar Ivan Đakon. Videći isto tako Saraceni da su pobjedili kršćane, nisu se skanjivali da dođu do grada Osora i popalivši ga drugi dan Uskrsa, otplovili su do grada Ancone. Popalivši slično nju, odveli su odanle sa sobom mnogo zarobljenika. A iduće su godine spomenuti Saraceni ponovno došli s velikom mornaricom sve do Kvarnerskog zaljeva. Mlečani su im došli u susret s mornaricom i žestoko na njih navalili nedaleko od mjesta koje se zove Sansak, ali su se Mlečani, pobjegavši, vratili pobjeđeni. Ova dva prepada dogodila su se 843. i 844. godine. Sansag je današnji Susak. Pored pirata koji su došli u Jadransko more, postojali su i oni iz Jadranskog mora. Njih pak ovako opisuje Ivan Đakon. Tada je umro u Veroni pobožni car Ludovik. Nekako u isto vrijeme došli su Saraceni i pokušali zauzeti grad Gradež. U to vrijeme gospodin Dužd Urso učinio je svog sina Ivana svojim suvladarom. Tada su najgora plemena Slavena i Dalmatinaca počela pljačkati Istarsku pokrajinu. Tamo su naime poharali 4 grada, to jest Umag, Novigrad, Sipar i Rovinj. Vrlo je vjerojatno da je to gusarenje pirateriju vodio Domagoj ili ga je odobravao. Mletački kroničar Ivan Đakon dao mu je nadimak najgori knez Slavena. Dakle, on je, ili on osobno, ili njegovi podanici su sudjelovali u gusarenju. Gusarenje je bilo tada jako razvijeno na Jadranu. To nisu činili samo Hrvati, nego su to činili i Neretvani, a vjerojatno i stanovnici dalmatinskih gradova. Dakle, svi oni koji su živjeli na moru, osim što su se koristili morem za trgovinu i ribarenje, koristili su se i gusarstvom. Teško je u ono doba baš uvijek razlučiti trgovce od gusara. Ako se sjetimo Normana, oni su bili trgovci, a ujedno su bili i pljačkaši. Dakle, svi oni koji se koriste morem rade i jedno i drugo. Upravo u vrijeme Domagoja čini se da su ti sukobi sa Venecijom doživjeli veći intenzitet nego ranije, iako su zabilježeni i ranije. Već Mislav je u sukobu sa Venecijom, pa i onda u doba Trpimira se također govori o tome da Venecija sklapa sporazum sa Francima o zaštiti na moru. Zašto baš u vrijeme Domagoja se to intenziviralo, teško je reći. Postoji jedno mišljenje zbog oblika Domagojevog imena s ovim dočetkom Goji, da je on možda bio s područja Neretvanske kneževine, jer se to dovodi u vezu sa izvjesnim Berigojem koji se javlja u 11. stoljeću i naziva se kraljem ili Judeksom sucem. Međutim, to je pre slabi argument da bi smo se njime mogli koristiti i ne možemo samo Neretvane optuživati za gusarenje jer su to očito velim činili i svi drugi. Pošto je Veneciji pomorska veza sa Konstantinopolom bila od životne važnosti jer se na tome zasnivala čitava njihova ekonomija, ugrožavanje te veze je naravno bilo za Veneciju nešto jako opasno i nedopustivo i to je razlog zašto Ivan Đakon doduše više od 100 godina kasnije govori o Domagoju kao o najgorem knezu Slavena. Trpimir je imao 2 ili 3 sina, Petra, Zdeslava i Muncimira. Nejasnoća oko brojke dolazi od toga što nije sigurno je li Petar krsno ime jednog od tih sinova. Zdeslav i Muncimir došli su do prijestolja. Zdeslav je bio prvi. Postoji izreka da Bizant nikada nije priznavao gubitak teritorija, pogotovo ako je on bio dragocjen. Zdeslav se s bratom ili braćom sklonio u Konstantinopol. Na prijestolje se vratio uz pomoć Bizanta, koji je ponovno htio kontrolu nad Dalmacijom. Govori profesor dr. Neven Budak. Dakle, u prvoj polovici 9. stoljeća, nakon što su Franci osvojili najveći dio nekadašnje Bizanske Dalmacije, nakon sklapanja Ahenskog mira kojim je uspostavljena granica
koja je odredila da dalmatinski gradovi i otoci ostanu u vlasti Bizanta, a ostala obala i sva unutrašnjost pripadnu Francima, a time slijedom onda i Hrvatima. Dakle, u to doba sasvim sigurno Bizant nema utjecaja u zaleđu. I ovaj sukob sa Trpimirom govori upravo u prilog tome, dakle pokušaj nekakve obnove te bizantske vlasti nije uspio. Međutim, sa Zdeslavom se situacija mijenja, dakle Zdeslav je bizantski čovjek, kao što će biti i njegov brat Mutimir nešto kasnije i kao što će zapravo biti onda i vladari 10. pa i dijela 11. stoljeća sve do Petra Krešimira 4. Dakle, moramo znati, 888. godine Franačko carstvo se raspada, nema više nekog Karolinga koji vlada čitavim nekadašnjim Franačkim carstvom, nastaju posebne države na tom području i zapravo se hrvatski vladari više ne mogu oslanjati na neku zaštitu Bizanta, na zaštitu od Bizanta, dakle Franačku zaštitu od Bizanta, i onda je zapravo logično da potpadaju pod utjecaj Bizanta i da nastoje sa Bizantom uspostaviti dobre odnose. Vjerojatno, osim toga, vide u tome i priliku da te dalmatinske gradove stave pod svoju kontrolu, dakle kao nekakvi bizantski upravljači te teme Dalmacije, te organizacijske jedinice koja je obuhvaćala dalmatinske gradove. Dakle, Bizantu je bilo svakako stalo da te gradove zadrži pod svojom kontrolom, iz istog razloga zašto i Veneciji je bilo stalo do toga, dakle ta spona Konstantinopola i Venecije bi bila nemoguća bez ovih uporišta duž istočne Jadranske obale, bez sigurnih luka gdje su brodovi mogli stati, a i gdje su mogli trgovati sa hrvatskim zaleđem. Dakle, s jedne strane tu je bila ta teorija da je to oduvijek bilo dio Bizantskog carstva pa da ne može biti nikome prepušteno, a s druge strane je bila i nužda da se zadrži taj ekonomski jako važan pravac. Zdeslav se na prijestolje vratio uz pomoć bizantskog cara Bazilija I, koji je na vlast došao ubojstvom cara Mihajla III. Zdeslava će zadesiti ista sudbina kao Mihajla III. I njega će ubiti pretendent na prijestolje koji će izrasti u važnog vladara. Mletački kroničar Ivan Đakon o tom ubojstvu piše ovu rečenicu. Tih je dana neki Slaven, imenom Branimir, umorivši Zdeslava, prisvojio njegovu kneževinu. O tome sljedećeg četvrtka. Slušali ste Povijest četvrtkom. Tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimio